problema debljine, čak 90% roditelja ne primjećuju, nešto preko 90% ne primjećuju da njihovo dijete ima taj problem. 23% roditelja smatra da dijete koje objektivno ima debljinu je normalne tjelesne mase. To je još jedna stvar na kojoj trebamo intenzivno raditi, jer prepoznavanje debljine od strane roditelja je važan element u zaustavljanju. Može samo kratko pitanje, što su neke osim naravno fizičkog izgleda, stvari koje roditelj može primijetiti kada debljina postaje problem? Što je ono što bi možda trebalo osvijestiti? Ili što je ono što oni ignoriraju? Zapravo to je vrlo jednostavno. Mislim, pitanje je zašto se to ne primjećuje. Tu su korijeni nešto dublji. Zato što gledajte, mislim, možda je čak puno teže primijetiti, na primjer, povišen šećer kod djeteta, nego koji će roditelji češće primijetiti i uočiti da se nešto zbiva, a najčešće se radi o djetetu s debljinom. Na utjecaj mozga i njegov odnos sa debljinom, koja je danas glavna tema ove konferencije. Znači, mozak je zapravo ključni organ, svi smo s toga svijesti i njegov odnos sa debljinom je na neki način dvosmjeran. Znači, mozak daje naloge gastrointestinalnom traktu na koji način će se regulirati naša glad i apetita. Opet s druge strane, dobivamo onda natrag informaciju kad smo siti, koliko smo pojeli, koju vrstu hrane. Znači, vrsta hrane je vrlo značajna jer ona omogućuje da se neki neurotransmiteri i hormoni pod njihovim utjecajem stvaraju. Ako ih ima previše, može se desiti neka neprilika. Ako ih ima premalo, onda imamo bolest kao što je depresija. Znači, vrlo značajan odnos, a bitno je da možemo naravno na njega utjecati. Samo treba osvijestiti svoj životni stil i voditi brigu o tome što i kako jedemo, kako se ponašamo, da li dovoljno spavamo, da li vježbamo, da li smo opušteni. Dakle, to su sve situacije koje mi, stručnjaci, moramo na neki način ljudima reći i skrenuti pozornost, a svako od nas onda o tome voditi brigu. Hvala. Ja sam udjela puno ovdje sad emocija, što moja Sanja meni rekla nemoj, ali mislim da trebamo liječiti debljinu u konkretnima. Zapravo, ne dozvoliti da to debljine kaže dođe. To je ono što je jako, jako važno. Evo sam na jednu. Nije učinu govori ili čak normalno. Znači, to je jedan pomak percepcije normalnoga kojeg smo mi učili, koji nije postoji zapravo. Kad smo znali, nije nešto da živim na druge zemlje Evropske unije, s tim da je bitno izraženiji kod muške djece. Naši roditelji će žensko djete ocijeniti značajno bolje nego što će ono raditi za svoje muške djece. Koji način govoriti ili koja će biti dio naše opće kulture, koja će u svakom slučaju regulirajući i tjelesnu težinu regulirati sve ostale negativne posljedice koje debljina kao takva za čovjeka za sobom povlači. Još jednom izražavam svoju veliku žalost i tugu što nisam s vama danas ovdje, što ne mogu učestvovati u diskusiji i u raspravi. Međutim, eto, mi smo u ministarstvu organizirali radnu skupinu, radnu... Ja to odgovorno tvrdim. Zašto? Zato što ja radim već konferencije od 2004. godine i non stop imamo nalaze, statistike i puno tih stvari koje pokazuju da nama debljina samo raste, raste i raste. I kad ja to kažem struci, onda oni meni kaže imamo mi uspjeha. Ne znam kojeg uspjeha imamo, a do 2021. i druge, na odnosu na 2002. 2010. imamo 35% prekomjerno teških djece između 8 i 9 godina i 22% debele djece. A onda smo imali 5% prekomjerno teških djece 2002. a imali smo isto tako samo 3% ili 2% debele djece. Sada zapravo ima jako malo podataka o tome, da ću vam jedini
jedini podatak koji je zaista referentan, Robert Kokic koji je radio na njemačkoj populaciji odraslih stanovnika, jedno presječno istraživanje, i ono što su utvrdili je prilično dramatično, to je da je u godinu dana porast debljine bio 20 puta veći nego u godinu prije. To je za njegovu na obiteljskom liječniku. Neću više nositi 3 metra ispred sebe trnu. Hoću da mi je manji, hoću da se mogu saknuti. To ja želim. Ja želim da mi svi zajedno, to ću staviti u zaključke, se ujedinimo. Svi.